Krista, koji nam je povjerio slaviti ova odanstva. One noći kad je bio predran, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i date ga učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kadre, tebi zahvali, tebe blagoslovi i date učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kadrež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite, ne nas pomeni. Thank you.
Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budimo svakaj slobodne od grijeha i sigurnosti u nevreda, čekajući blaženu nadu i dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Hriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, da bude mir i jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodin vidio vas da s vama. Mir Gospodin kruživa jedni drugima. Yeah.
Gospodine, ovom pričešću dao si na dioništvo u svome Sinu Isusu Hristu. Molimo te da nas sveta otarstva preobraze na njegovu sliku, te se pridružimo njegovoj proslavi i Marijinoj proslavi u nebu. Po Hristu, Gospodinu našem. Amen. Možete se kratko, želimo vjesti. Danas je, braće i sestre, 14. kolovoza nedjelja, 20. godine. Ujedno završetak prodajne priprave za sutrašnji blagdan Velike Goste, zaštitnice naše župe, Svete Lise su ovdje u samostanu ujutru u 8 i navečer 19 sati, dok je misa na matici u 10 sati. Gore jeste u stvari izvorno svetište, ali iz praktičnih razloga, naravno, odvijat će se ovdje, u 19 sati pričekujemo kod časnike iz druge dvije riječke župe. Ovih dana, kroz to vrijeme pratio nas i naš misionar Pomuđa Ilija Barišić, vama je poznat i dobro da iskoristimo njegov boravak ovdje među nama i za pogromno u svih nas, a i za poticaj, a on je u svojoj propovedi nešto i govorio o svojim aktivnostima i o potrebama kršćana u Kongu, gdje i mi sudjelujemo duše na naš mali način, na našim mogućnostima, ali ne male stvari. Stoga evo, u nama se rađa ideja da objedinimo možda našu župu da postane jedna od točaka pomoći. Vidjeli ste da su cijene, koliko god nama to teško bilo, pomagati, jer mi nismo baš neka Njemačka ili Sjedinjene Države, ali mogli bi pomoći jednog đaka, a to je svak 50-100 eura godišnje, i to bilo lijepo. I već smo puno uradili dole, ali ovo je bilo lijepo za sve nas poticajno i dobro djelo koje učinili i pomogli naši tajili koji evo djeluje u Africi 45 godina na proganjan klan. Nije on to sve ispričao, jedna povijest koja zaslužuje sav respekt. A evo, i sad ako misle, ako vam se čini da možete dati, tu možete staviti prilog koji ćemo također putiti za misije. Utorak je Sveti Rokovo, u subotu Sveti Bernard. Napominjemo da još dvije nedelje nema misije u 11 sati, a da je večernja u 19 sati, jer vidite već je mrak vani, i iz toga smo odlučili da misu više iza Velike Gospe nemamo u 20, nego u 19 sati. To ili zapamtite, zapišite i recite onima koji se slabo sa srcovima prkače. Snalazaj. Iduće nedelje nisu je knježnici. Na vratima ste vidjeli... Stoji natpis vrata milosrđa, su jubilarne godine vrata milosrđa, svaka župna crkva je samostanska za blagdan, postanje, a vrata milosrđa. Ali kako ova naša crkva, ova naša vrata su od danas vrata milosrđa do sutra, a uvijek su vrata milosrđa, to je jedna simbolika koja nas poziva, kako reče papa Franjo, na milosrđe, na žrtvu, na prestanak osuđivanja, na prestanak ljubomore, da postanemo oruđe praštanja, oruđe mira, da sklonimo ravnodušnost, ali isto tako da sami pristupimo sa kamenim pristupima, da se pričestimo, izmolimo na nakonu Svetog Oca i da dobijemo oprost, opštenost. I još jedna nemala stvar, za nas velika, izišao je dobri broj našeg župnog lista sa
prijateljim fotografijama i lijepom djecom i mladim priznanici i prvopričesnici svi posjetovani za uspomenu i nadam se da ćemo ga nekako raspačati. A vi ga kupujte, inače bez toga slabo nam se piše. Dakle, uzimajte ovaj naš žutni list koji iz ljubavi radimo i koji ostaje jedan trag, držite ga po svoje kuće, ako vam se sad baš pročita, možda će jednom, ali ima i kronika župe, i događane, stara kronika, i članci, neki članci koji su i posebno težine, da recimo povijesni članci, tako da. Evo, drago braće i sestre, čestitam vam nam, čestitam nam svi da su prešli dan, dođite na jednom do Junisa, da zajedno slavimo, a kao mali uvod vidite kako je prekrasno svečano prešli do naše crkve, uglavno ljudi koji nisu žalni očito ni truda, ni samo truda na ovom radu, neka nije hvala. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Pozdravio vas mogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Amen.